Biće brzo gotovo. Dakle, zašto se kasni? Ne kasni se. To je jedan, kao što i znate, transparentan proces. Sve ćemo mi hrvatsku javnost izvijestiti i obavijestiti. Dakle, dobili smo ponude od zaista renomiranih investicijskih savjetnika globalnih, koji su zaista po svojim referencama i svemu skupa sigurno vrijedni da se detaljno proanaliziraju ponude, i odluka sama po sebi s jedne strane nije jednostavna, jer između zaista najboljih treba izabrati jednoga, a s druge pak strane to nam je možda i na neki način umirujuća činjenica, jer znamo da sigurno možemo računati na usluge najboljih. A kad ih odaberete, u kojem roku oni vama moraju predložiti koje rješenje? Kupiti inu, ne kupiti inu, kako to odhodaju? Naša ideja je da čim završimo taj selekcijski proces, koji će biti vrlo skoro, da se počne raditi praktički odmah. Dakle, već u samim ponudama, ono što smo dobili, što smo na neki način i tražili, je bilo već i u tom trenutku, u toj preliminarnoj fazi, pogled prema kompaniji, prema transakciji, svemu što je vezano za, koji rok? Za to. Pa rokovi su, znate, sami uvijek kratki, sve ćemo definirati kada ih odaberemo i kada krenemo u sljedeće faze. Znači, prije jeseni ne bi imali nekakav konkretan njihovu analizu šta je isplativo, šta ne? Imat ćemo mi prije toga, vjerujem, neke preliminarne podatke, ali dozvolite, imamo nekakve faze koje ćemo ispunjavati. Dakle, znamo svi dobro koliko je to i složena transakcija i složen projekt i posao, ali evo, pristupili smo njemu vrlo, ja bih rekao, odgovorno i temeljito, a u isto vrijeme transparentno. Tako ovršni da, zakon, porezne olakšice vjerovnicima koji otpišu dugove, o čemu se radi, tj. Koje bi to mogle biti porezne olakšice? Ja ne bih komentirao ovršni zakon jer nije u mojoj domeni, to je u domeni Ministarstva pravosuđa. Dakle, ideja, ono što smo bili prije govorili, dakle, država može samostalno odlučiti napraviti nešto. Konkretno u ovom slučaju, ako govorimo o blokiranima, znate i sami da u ovim manjim iznosima, koliko god to naravno pojedinim građanima su ipak veliki iznosi, ali ako gledamo ukupnu strukturu, u tim nekim razredima do 5 ili do 10 tisuća kuna blokada, država je zapravo sa svojim potraživanjima relativno najmanje zastupljena. Dakle, puno više u tom segmentu su teleoperateri, kartičari, banke.